A na rijeci Vrbas održan je već tradicionalni eko-rafting koji je organizirao istoimeni klub iz kraljevskog grada Jajca. Prvi puta upriličeni su i skokovi sa plivskog vodopada, jedinog u svijetu smještenog u središtu grada, koji bi mogao postati nova turistička atrakcija. Vodopad na rijeci Plivi, za kojeg mnogi kažu da je prirodni biser, dobio je novu turističku dimenziju. 6 najhrabrijih raftera, među kojima je jedan Jajčanin, upustili su se u avanturu skakanja sa 22 metra visokog vodopada. A sve je počelo dogovorom na polasku iz Torlakovca, u kojem su se okupile više od 200 učesnika iz svih krajeva naše zemlje, ali i regije. Pa da se isto dobro, da se provedemo, da se družimo i sve u cilju dobre zabave zapravo. I da se upoznaju ljudi novi. Članovi Jajačkog kluba kažu ovo okupljanje na Vrbasu ima za cilj promociju prirodnih i kulturnih vrijednosti grada u kojem je stolovao posljednji bosanski kralj sa posebnim naglaskom na vodopad. Ono što čini ovu regatu posebnim je pauza jedna kod vodopada, danas će biti skokovi na vodopadu. To je nešto što zaista su svi se oduševili i takvo druženje ne postoji barem u ovom dijelu svijeta. Nakon savladavanja 19,5 km trase i dolaska pod vodopad gdje su ih u stanovnike Jajca dočekali brojni turisti, 6 najhrabrijih održalo je riječ i uslijedili su prvi skokovi sa vodopada. Hrabrost skakača nagrađena je aplauzom ovdje, vjeruju da bi plivski vodopad već ovo ljeto mogao postati mjesto sa koje bi najbolji skakači iz naše zemlje te susjednih mogli dokazivati svoje umjeće. Naravno, to bi, kažu, mogla biti još jedna u nizu turističkih atrakcija u ovom gradu.